Europa i svijet ove godine obilježavaju 100. godišnjicu početka Prvog svjetskog rata, čiji je kraj na hrvatskim prostorima označilo potapanje broda Viribus Unitis. Okruglom stolu su nazočili admirali Ante Urlić, Robert Hranj i Davor Domazet Lošo, a u ime predsjednika Republike prisutnima se obratio načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske Drago Lovrić. Ministarstvo obrane i Oružane snage Republike Hrvatske odlučili su posebnim programom obilježiti taj tragični događaj, ali i izuzetan čin kontraadmirala Janka plemenitog Vukovića Podkapelskog, koji je ostao na brodu i potonio zajedno sa svojom posadom. Tragedija je tim veća jer su brod na području Pulske luke potopili talijanski diverzanti nakon završetka Prvog svjetskog rata. No postupak zapovjednika u tragediji čin je viteštva koji je krasio hrvatskog vojnika kroz dugu povijest sve do junaštva iskazanog u Domovinskom ratu. Hrvatska već gotovo 14 stoljeća njeguje pomorsku tradiciju, a more je oduvijek za hrvatskog čovjeka bilo simbol života, rada, truda i borbe, kao i vječna inspiracija. Zbog važnog geopolitičkog položaja, Jadransko more često je bilo prostor borbe za nadmoć zainteresiranih sila i meta brojnih osvajača. Povjesničari svjedoče o pomorskoj vještini i vještini gradnje brodova u 10. stoljeću u razdoblju vladavine kralja Tomislava, kada su Hrvati imali izuzetno snažnu mornaricu. Isto tako, Hrvatska je imala jaku mornaricu u vrijeme knezova Domagoja i Branimira te kraljeva Petra Krešimira IV i Zvonimira. Zahvaljujući jakoj mornarici, Hrvatska je postala moćna država koja se svrstala u red pomorskih sila Mediterana. U spomen na potonuće broda i viteštvo hrvatskih mornara na mornaričkom groblju polagali su se vijenci, a u crkvi Gospe od mora služila se sveta misa. Vijenci su se polagali i u more s brodova hrvatske mornarice i lučke kapetanije.